Dragi slušatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u još jednu emisiju Rado zanimanja. Čast mi je pozdraviti Katarinu Zovko iz Oz Mode. Draga Katarina, dobro nam došla i lijep pozdrav. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Za početak, kako je sve počelo, otkuda ideja za cijelim projektom? Evo, žao nam je što Stanka Zovko nije mogla biti danas s nama, koja je ujedno i pokretačica svega, ali evo, vi ćete nam o tome reći malo više. Pa evo, Oz Moda, dakle, već 20 godina uspješno radi na području Mostara i regije, međutim, zapravo ta priča i ljubav je počela puno prije. Dakle, kod Stanke se ta ljubav je li razvila od djetinjstva, međutim, službeno već 20 godina pod imenom Oz djelujemo na području Mostara. Dakle, netko je se iz vaše obitelji bavio ovim poslom, tako? Pa jeste, zapravo moja majka je odrasla u obitelji gdje se zapravo bavilo modom, odnosno njezina i baka i prabaka su plele, dakle bavila se ručnim radom i zapravo tu je se već rodila ta ljubav i zapravo odgajana je u toj atmosferi isto kao ja, pa evo. Odlično. Kako nastaje ideja za novu kreaciju i dizajn? To nas inače, vjerujem, sve zanima. Otkuda inspiracija, ideja za neki novi komad odjeće koji se pojavi? Pa evo, onako, mogu reći da Stanka te ideje pronalazi svuda oko sebe, zapravo nema nekog recepta kako će stvoriti neku haljinu ili neki komad, zapravo onako inspiraciju pronalazi u živim ljudima, u svom okruženju i u potrebama zapravo vremena. Imaju li trendovi utjecaja na nove kreacije? Pratite li neke trendove iz svijeta mode ili jednostavno se trudite da moda koja nastaje u Oz timu bude originalna i autentična? Pa naravno pratimo trendove koji se pojavljuju u svijetu, jer zapravo moramo to raditi. Međutim, nastojimo da svaka naša kreacija bude posebna, bude unikatna i zato i radimo zapravo svaki komad pojedinačno, svaki komad se radi ručno, tako da ne bismo na kraju imali niz istih stvari i zapravo postali onako jedna kolektivna isto obučeni. Slažem se, najvažnije je to da svatko nosi ono što želi, da svi budemo svoj i kroz taj izričaj mode. Što je poželjno nositi ovoga proljeća i ljeta? Evo, ulazimo u te toplije dane. Ima li neki trend za proljeće i ljeto ove sezone? Koja bi bila vaša preporuka svim našim slušateljicama? Pa evo, kao što ste rekli, da dolazi nam napokon proljeće i topliji dani, tako da mi trenutačno smo prikazali svoju Pret-a-Porter kolekciju, dakle, riječ je o svjetlijim bojama, dakle, boje koje isijavaju puno svjetlosti, dakle, riječ je o boji limete, boji mente, boji breskve i slično, uz naravno bijele tonove i boju vanilije, što je onako uvijek u ovim danima popularno. A evo što se tiče krojeva, tu je jedna široka lepeza krojeva od svečanih haljina do garderobe za svakodnevno, za dan. Tako da, evo. Kod vas, dakle, možemo pronaći i neke varijante za svaki dan, ali i također za neke malo posebnije prigode. Jeste, dakle, mi radimo i svečane haljine. Dakle, za neke vjenčanja, također radimo i vjenčanice, odnosno odjeću za ceremonije kod matičara, ali radimo i onako dnevne komade koje možete nositi na posao i u šetnju, onako sve malo drugačije i posebno. Bavite li se vi kreiranjem osobno ili je sve Stankina ideja i Stankina kreacija? Pa ovako, Stanka je zapravo glavni dizajner Oza, međutim, ja naravno isto imam ideje, ali onako u nekoj zajedničkoj suradnji mogu joj nešto predložiti, naravno, i u nekoj zajedničkom dogovoru znamo doći do nekog rješenja.
Je li kada bilo da se ne slažete baš cijeli tim, pa poslušate međusobno savjete ili... Pa naravno, zapravo gdje god dvoje ili više ljudi mora doći do neslaganja u mišljenju, što ja osobno smatram da nije loše, nego da je čak poželjno, jer smatram da u tim situacijama svi zajedno rastemo. I onako kroz određeni razgovor, kroz određene sugestije dolazimo na kraju do finalnog proizvoda. Jel se uvijek finalni proizvod sviđa klijentima ili bude nekada dosta zahtjeva za nekim prepravkama i nekih drugih želja nego što su bila na početku? Pa ovako, mi smatramo da svaka osoba je znači zasebna i da svakoj osobi treba pristupiti na takav način i zapravo kada uradimo neki odjevni predmet, bude trenutaka većinom kada su ostali oduševljeni, međutim naravno u određenim situacijama prilagodimo određeni komad osobi, jer ne može svima isto sve stajati. Naravno, svi mi smo različiti, tako da svaki ima neki svoj ukus i zahtjev, ali vjerujem da sve što vi uradite bude savršeno i da stoji lijepo svakome od nas. Imate školu, to jest tečaj šivanja i školu modelinga. Možete li našim slušateljima pobliže objasniti? Vjerujem da će biti zainteresiranih i da će ih ovo uvelike zanimati. Pa evo, možete li dati neku pozivnicu i malo ih više informirati? Da, zapravo imamo tečaj krojenja i šivanja koji traje 2 mjeseca. I na tom tečaju onako od početka učite šiti od nule. Dakle, u početku se čak upoznaje sa strojem, kako provući konac i slično, do preko različitih vježbi da biste na kraju bili osposobljeni stvoriti vlastiti komad, što se i radi na kraju tečaja. Dakle, svaka polaznica ili polaznik odabire komad koji želi šiti i uz pomoć tima zapravo to i ostvaruje. I onako jako smo sretni i ponosni što svake godine se prijavljuje sve više i više ljudi i dosta naših polaznika je čak pokrenulo svoje brendove. Dakle, neki od njih dolaze kako bi im to bio hobi, kako bi se odmorili od vlastitih obaveza, a neki su čak tu pronašli toliku ljubav da su se odlučili uistinu baviti tim. A sa druge strane, dakle, pokrenuli smo školu modelinga i lijepog ponašanja. Dakle, to je jedan od naših novih projekata, dakle već godinu dana radimo sa tim programom. Do sada smo radili sa mladim djevojkama, međutim sada krećemo i sa djevojčicama, pa evo ako neke nas djevojčice slušaju i žele se okušati u tom svijetu, dobrodošli su. Dakle, to je zapravo riječ o kombinaciji predavanja i vježbi. Dakle, radimo na pravilnoj posturi tijela, na pravilnom hodu, što mislim da je u današnje vrijeme onako dosta potrebno, jer većinu vremena provodimo na mobitelima i na kompjuterima i zapravo gubimo tu pravilnu posturu i damsko držanje. Zatim radimo različita predavanja od strane fizioterapeuta, od strane doktora, kako se na pravilan način brinuti o svojoj koži, kakvu šminku, jer smo danas u tom nekom vremenu kada nas stalno bombardiraju različitim trendovima i da naučimo mlade djevojke razvagati što je to dobro, a što nije dobro za njih. Tako da program škole modelinga je jako zanimljiv i koristan svima nama. Da, mislim da smo svi danas pomalo zaglavili u tim trendovima i da po cijenu svega želimo biti u trendu bez da mi sami vidimo što je ono zdravo za nas, što nije i da masovno svi podliježemo tom. Jeste, slažem se s tim i upravo to nam je bio jedan od pokretača zašto da krenemo sa ovim projektom, jer smatram da je jako bitno educirati mlade ljude i pomoći im da pronađu svoj put. I zapravo u toj školi dosta vremena, drugi dio našeg naziva jest škola lijepog ponašanja. Zapravo puno vremena posvećujemo bontonu, kako na pravilan način razgovarati
sa osobama, sa starijim osobama, kako se pripremiti za javni nastup, kako sjediti, kako dići nešto s poda i slično. Dakle, razvijamo te, hajmo reći, manire jedne dame. Odlično. Koja bi bila dobna granica za polaznike škole? Dakle, evo sada, kako sam rekla, krećemo sa školom za djevojčice. Dakle, donja granica je 5 godina i onako do nekih 25 idemo. Naravno, ako ima neku godinu stariji, nećemo ga, ili mlađi, nećemo ga vratiti, ali u nekim tim okvirima se sada drži. Odlično, možda vam se i ja budem pridružila, jer mislim da bi i meni jedna takva škola bontona dobro došla da malo nadogradim svoje znanje od prije. Pa mislim da nam svima u nekim trenucima je potrebno to, jer nekada u svojoj ovoj brzini života zaboravimo na neke stvari i onako to je dobar način da se malo posjetimo i malo smirimo što trebamo, a što ne trebamo raditi. Na koji način se možemo prijaviti na samu školu? Dakle, možete se prijaviti preko naše Instagram stranice ili na broj telefona koji također imate na stranicama našim. Odlično. Vjerujem da će biti velik interes naših slušatelja za samu školu modelinga i lijepog ponašanja. Želim vam puno sreće i uspjeha u tome. Gdje ste sve održavali promocije revije vaših kreacija? Pa dakle, mi zapravo različite tutoriale za ovo snimamo i u Mostaru, ali i šire. Dakle, prošlo ljeto smo snimali novu kolekciju u Rimu. Tako da se ne ograničavamo na određene prostore, nego onako u trenutku što nas inspirira ili gdje nas već neko okruženje privlači, tu radimo snimanje. Tako da smo snimali u Zagrebu, u Puli, Opatiji, Frankfurtu smo radili pretprošlo ljeto. Tako da, a što se tiče revija, također najviše se naravno održava ih kod nas u Mostaru, međutim idemo i šire. Kako dođe do prijave na reviju? Vi se prijavite sami ili možete organizirati reviju? Pa ako se odlučimo samostalno organizirati, to je naravno veliki projekt i veliki pothvat, jer traži puno vremena, veliku ekipu, puno strpljenja dok se naravno organizira jedan događaj. Međutim, dobivamo i pozive da sudjelujemo u određenom eventu gdje mi dođemo kao gosti. Nedavno ste se preselili u novi prostor. Možete li nam reći gdje se nalazi i na kojoj adresi vas možemo pronaći i doći vidjeti sve vaše usluge? Evo, na početku ovog mjeseca smo se zapravo preselili u novi prostor. On se nalazi na prizemlju centra Orka sa bočne strane. Tu smo otvorili svoj novi modni centar i zapravo smo naše poslovanje digli na jednu novu razinu, želeći Mostaru, našim sugrađanima, ponuditi jedno novo iskustvo mode. Kako je prošlo samo otvorenje, sama ideja za selidbu? Jeste zadovoljni novim prostorom? Kako vam se čini posjećenost i to samo osvježenje novim prostorom? Pa jako smo zadovoljni. Velik trud i ljubav smo uložili u novi prostor i čitavu tu ideju. Zapravo, kao što ste rekli, tražili smo sami jedno novo osvježenje, ne samo za nas, nego i za čitav grad. I tako smo odlučili otvoriti taj jedan novi centar. I samo otvorenje je prošlo jako odlično. Započeli smo ga jednom modnom revijom koje su nosile naše polaznice škole, i nakon čega je uslijedilo druženje svih pozvanih i zapravo sve je prošlo u jednom prijateljskom ozračju. Čestitam vam na tome i vjerujem da ćete nastaviti vaš uspješan posao i u novom prostoru, čak i bolje nego do sada. Hvala. Spomenuli ste vaše polaznice. Moram se malo vratiti na školu modelinga. Gdje se sama škola održava? Dakle, škola modelinga se zapravo održava u našem novom prostoru.
kada smo razmišljali kako to sve treba izgledati, zapravo vodili smo se tim da sami prostor bude multimedijalan, odnosno kada osoba uđe u njega da su onako sve osjetila ugodno iznenađena i zaokupirana. I pri samom planiranju prostora radili smo tako da ga možemo prilagoditi i tečaju šivanja i tečaju modelinga, tako da u tom jednom smislu to jest modni centar. Vjerujem da je to svim polaznicima za jednu veliku motivaciju i za još veću želju za modelingom i svim školovanjem. Jel se tu održava i škola šivanja ili samo modeling? Jeste, dakle tu se održava i tečaj šivanja i škola modelinga. Po vašem mišljenju, imaju li mladi ljudi svijest o svom stilu ili je to samo slijepo praćenje trendova koji sada uvelike vladaju po TikToku, Instagramu i svim medijima i društvenim mrežama, ili ipak ima mladih ljudi koji njeguju neke svoje želje i svoj stil odjevanja? Dakle, smatram da živimo u vremenu kada uvelike TikTok, Instagram i ostale društvene mreže imaju velik utjecaj, dakle ne samo na način odjevanja, nego i na čitavu životnu kulturu. Međutim, mislim da u Mostaru itekako ima mladih osoba koje su svjesne sebe i koje zapravo sebe u tom pogledu i grade. Mislite li da je moda nešto kroz što mladi ljudi, ali i svi ostali, žele nešto poručiti svijetu ili reći nešto o sebi, o nekim pravcima koje prate ili o nečemu što žele biti kasnije u životu, bilo kroz umjetnost ili bilo koje drugo zanimanje? Pa ovako, koje je u ovom svijetu mode, mislim da je se susreo sa onim citatom da zapravo stilom poručujemo tko smo mi bez da progovorimo. I zapravo mišljenja sam da naravno se ne treba čovjeka ocjenjivati prema njegovom vanjskom izgledu, međutim to nam naravno ostavlja prvi dojam i mislim da zapravo uz lijepo odjevanje naravno i pravilnu brigu o sebi, uz pravilno ponašanje, da zapravo odajemo puno toga o sebi. Da, moda je jako vezana uz bonton i lijepo ponašanje, što nam i vi govorite kroz svoje tečajeve i škole. Kako biste opisali modu u Mostaru, ali i šire? Imaju li ljudi svijesti o trendovima? Prate li trendove svjetske i ove malo užeg područja, ili ipak ima ljudi koji njeguju svoj stil? Pa mislim da većina ljudi, posebno mladih ljudi, danas izgleda isto. Da se svi nekako, to jest većina se odjeva na isti način. I onako bilo mi je zanimljivo neki dan u razgovoru sa jednom gospođom, kako je rekla, kada prođe ulicom, od svakog momka misli da je njezin sin. Zato što se svi isto odjevaju, svi nose iste hlače, jakne, frizure i slično. Međutim, opet kažem da mislim da u Mostaru ima ljudi koji se ne žele uklopiti u okolinu i zapravo to i pokazuju svojim načinom života i svojim odjevanjem. Slažete li se vi s tim da svi trebamo imati neki svoj način, a ne samo slijepo pratiti modu? Naravno, smatram da jedna stvar ne može stajati na dobar način 100 ljudi, tako da svatko od nas je poseban i u skladu s tim svatko od nas treba biti svjestan što je to lijepo na nama, što to trebamo istaknuti, a ne onako se voditi slijepo nekim trendovima, i ako su u modi uske suknje, svi ćemo nositi uske suknje. Dođu li vam ljudi u vaš atelje sa zamolbom da vi predložite nešto što bi osoba htjela nositi, kupiti, da jednostavno vi kreirate njezin stil? Naravno, to se događa često da ljudi dolaze i mislim da je to sasvim u redu da dođete i tražite nečiju pomoć da vam pomogne izgraditi, odnosno određen svoj stil, jeli? Po vašem mišljenju, što bi svaka žena trebala imati u svom ormaru? Jel to ona klasična crna haljina
ili ne znam nijak, neke košulje, možete li nam otkriti, vjerujem da će naše slušateljice uvelike zanimati što bi svatko od nas trebao imati u svom ormaru, koji komad odjeće. Pa mislim da bi, da, ta mala crna haljina je onako sinonim mode, ali mislim stvarno da bi svatko od nas trebao imati jednu takvu, naravno, kroja i modela kakav njoj odgovara, uz naravno određenu košulju, hlače što možemo nositi u svim nekim trenucima i naravno uz prigodnu obuću, bež i crne salonke, nešto što svatko treba od nas imati. Da se malo vratimo na vas, koja je vaša profesija, jeste li završili nešto što se tiče modnog dizajna ili nešto drugo? Pa ovako, ja sam po struci povjesničar umjetnosti, profesor ruskog jezika i književnosti, tako da kada gledam u tom smislu, usko nisam završila ništa vezano uz modu, međutim mi u OZ-u zapravo modu gledamo kao vrstu umjetnosti, zapravo što ona i jeste. Ona je jedna kreativna djelatnost, jedan vid primijenjene umjetnosti, jer zapravo vi od jedne sirovine, od jedne tkanine stvarate nešto novo. Tako da kroz taj jedan pogled je zapravo i vezano i meni je studij povijesti umjetnosti zapravo pomogao da mogu kroz više različitih uglova sagledat različita strujanja koja se događaju, jer svi znamo da su tokom vremena se promijenio čitav niz stilova, tako da educirane zapravo na tom polju mi uvelike pomaže. Pomaže li vam povijest u stvaranju nekih novih, da kažem, trendova? Ima li toga da se baš iz neke malo dalje prošlosti uzimaju neke kreacije ili neki stilovi i ubacuju u današnji trend društva? Pa naravno, zapravo vi kroz čitavu povijest koja je iza nas možete pratiti način odijevanja već od daleke prošlosti sa slika do fotografija i smatram da zapravo u današnje vrijeme, pored naravno inovativnog dizajna, uvijek se događa jedna varijacija starih modela, što nužno nije loše. Zapravo ta mala crna haljina, znamo kada je se pojavila, ali ona je i danas aktualna. Dakle, prilagođavate određenom vremenu od materijala do kroja, ali sve to nekako je povezano i sve se isprepliće. Završili ste nešto totalno drugčije od ovoga čime se bavite. Otkuda ideja, što vas je privuklo u svijet mode? Kako je to išlo? Od malih nogu ili kasnije je izišao taj talent vani? Pa ovako, od malih nogu sam ja već, dakle, stalno okružena modom. Dakle, i dok sam odrastala, stalno sam bila uz majku, na njezinom poslu, na nekim sastancima, revijama i slično, tako da je ta zapravo ljubav od uvijek tu u mene, ona je od uvijek tu negdje u srcu i zapravo, pored ljubavi za umjetnošću, odnosno za različitim vidovima umjetnosti, tu je isprepletena je ta ljubav prema modi i zapravo kroz sav taj jedan splet se događa ovo što sada nudimo. Jako zanimljiv put do današnjeg zanimanja. Opet ćemo se malo vratiti na modeling. Čija je ideja on bio? Pa zapravo, to je više bila onako, prvo je se javilo kao potreba, zato što do sada kada smo god snimali neki editorijal ili radili neku modnu reviju, uvijek je potraga za modelima i nekako smo najčešće kretali i posezali za Zagrebom, zato što je u našoj okolini zapravo Zagreb je centar i što se tiče mode onako je najrazvijeniji, tako da smo uvijek nekako išli u njihove agencije i uzimali, surađivali s njihovim modelima. I ovako, kada malo sagledamo, Mostar ima dosta mladih ljudi, zapravo različitog sadržaja, ali taj modeling nikada nekako prije je onako dosta življi bio i sada jedan period, iako
se javlja i ljubav i potreba mnogih djevojaka za tim, ali jednostavno nije bilo prilike. Tako da smo iz tog jednog, iz te jedne potrebe nadošli na ideju, zajedno zapravo i Stanka i ja, da želimo pokrenuti školu. I onako dosta je ta ideja tinjala u nama, tu je se negdje razvijala. I onako onda smo prošle godine rekli, krećemo sad s tim. I zapravo sada nam je puno, drago nam je da možemo našim sugrađankama ponuditi taj jedan novi hobi. Netko, zapravo mi imamo polaznica modelinga koje čak se ne žele baviti modelingom, nego dolaze da poboljšaju svoju posturu tijela, da poboljšaju svoje držanje, da jednostavno nauče taj način i da zapravo žele postati dame i na takav način djelovati. Tako da modeling nije samo isključivo za one koji žele biti pod reflektorima, koji se žele slikati, nositi reviju, nego onako ko želi raditi na sebi i poboljšavati sebe, to je isto odličan način. Evo, ta je vaša ideja stvarno sjajna, evo, kao što ste kazali i u broju vaših polaznica, tako da svaka čast na ideji i na njezinoj realizaciji. Ponovit ću, svaka čast na ideji i na njenoj realizaciji. Prilagođava li se moda dress kodu? Možete li nam nešto reći o kreiranju poslovne garderobe i toga kako prilagoditi određenu kreaciju određenom zanimanju? Jel tako, treba se prilagoditi određenom zanimanju, određena kreacija, haljina? Možete li par riječi o tome? Naravno, dakle, svaka situacija zahtjeva određenu i garderobu i styling. Tako da mi zapravo imamo klijentica koje se bave različitim ili političkim poslovima ili u javnom nastupu, zapravo od voditeljica, pjevačica i slično. Tako da svaki taj styling trebamo kako prilagoditi određenoj osobi, tako i situaciji gdje će se ona pojaviti u njemu. Tako da zapravo mi radimo, kao što smo malo prije govorili, od svečanih haljina do poslovnih izdanja, ali i ovih ležernih. I evo, dakle, odgovaramo svim nekim, jeli, kako i potrebama vremena, tako i potrebama situacije. Evo, bližimo se samom kraju. Ideja ove emisije bila je da mladim ljudima damo neki poticaj da kroz različita zanimanja približimo im pojedine životne puteve određenih osoba, da bih tako lakše mogli izabrati nešto što je dobro za njih, čime, u čemu se pronalaze i čime bi se željeli baviti. Koja bi bila vaša poruka za kraj mladim ljudima? Pa evo, želim poručiti, vjerujte u sebe, vjerujte u svoje ideje, u svoje zapravo djelovanje, ali imajte na umu da uvijek možete biti bolji. Svako jutro kada se probudite, pokušajte dati najviše od sebe, svako jutro pokušajte biti bolja verzija sebe toga dana. I zapravo uz rad, trud i dobru volju, mislim da se uvijek sve kockice poslože kako treba i zapravo da ćete na kraju završiti tamo gdje trebate raditi to što trebate. Da, i kao što je i vaša priča bila da ne mora ona profesija koju ste završili biti ono čime ćete se baviti u životu. Pa jeste, nikad onako ne znate gdje će vas život odvesti, nikuda. Tako da mislim da trebate slijediti srce. Naravno, ako volite određeno zanimanje, to ćete studirati, ali naravno to ne mora obilježiti vaš život. Ako u nekom trenutku osjetite da vam je mjesto negdje drugo, da vas srce vuče negdje drugo, ja svakako mislim da treba probati, dati priliku. I onako, mislim da nikada ni zašto nije kasno, da uvijek samo se otvorite i slušajte taj glas koji vas vodi. Tako je. Evo, hvala vam puno na gostovanju u još jednoj emisiji Radost zanimanja. Dragi slušatelji, hvala vam što ste i ove subote bili s nama. Emisiju je uredila i vodila Ivana Rajić, a tehnički obradio Petar Ivanković. Do slušanja.